Zašto predstavnik vašeg ureda nije prijavljen u Zagrebu, iako tu radi više od 2 godine? Više od 2 godine. Kažem više od 2 godine zato što je prema zakonu, dakle, kad zbog zaposlenja imate pravo godinu dana i produžiti godinu dana. Gledajte, što se toga tiče, dakle, cijela ta tema, to je fenomenalan primjer koji mi je onako super, ja to gledam dosta sa simpatijama, cijelo nastojanje kako učiniti Zvonku Frka-Petešića nekim problemom bilo za njega, ali mogu recimo onako usput ako se može za mene. Dakle, niz tema koje se otvaraju, odmah straži kut kako to može naštiti vladi ili HDZ. Ja bi njima preporučio da im Zvonko bude suradnik, da rade koliko i oni, koliko i on zadnjih 30 godina za Hrvatsku, sa žarom, emocijom, znanjem, trudom, pedantnošću koju on pokazuje, ja ga znam jako dugo, pa onda neko priče o njemu. A ovo drugo im čitajte priopćenje Ministarstva državne imovine. Ali to nismo dobili odgovor. Dakle, ja vas nisam pitao to. Ja vjerujem da je, zato ste ga i odabrali, zato što je to vaš dobar suradnik. Međutim, ja vas pitam zašto nije prijavljen u Zagrebu. Ne znam, ja ne bavim se tužim osobnim stvarima gdje se prijavljuju ili ne. Ako mislite da premijeri baš prate gdje ko ima boravište i prebivalište, tu sad malo pritjerimo. Ali očekujem da ste svog bliskog suradnika pitali o tome, s obzirom na to što ja ste ja pitam. Da ste razgovarali o tome. Nisam. Toliko mi je tako, dakle, rekao sam jučer Grbina. Dakle, vidjeli ste Grbina, koji se jučer pokazao sitničar, grintav, gargamel, takva vrsta tona od nekoga koja je. Čak se pokazuje gori od Bernardića, to ponavljam danas jer smatram da je ovo je baš primjer toga. Dakle, cijela ta tema daje, kako je sve počelo? Jedan od medija objavio da je obnovljena kuća. Okay? Sad ću vam reći ko je sve stanovao u tom istom stanu, a bio je državni dužnosnik prije Zvonka. To vam je recimo zgodno pa da čisto imate na umu. Dakle, tamo je živio nekada ministar Salaj. Sjećate se njega. Vidim da je živjela iz SDP-a ministrica Sobol. Živjela je državna tajnica, zamjenica ministra, ne znam što je bila, ili zastupnica, Sonja Čikotić. Istom tom stanu. Isto mu je nekako ministarstvo temeljem nekog pravilnika to dao. Zvonko na to ima pravo, dakle on je državni dužnosnik. Imate taj transformativni efekt njega kao veleposlanika kad postaje predstavnik ureda. On je državni tajnik, čak je po presedansu ispred svih drugih državnih tajnika, što isto nije nebitno, ima pravo na toj točki. Da, ali premijeru, evo, ja sam isto došao po Zagreb, ja sam se trebao prijaviti, svoje prebivalište sam trebao prijaviti u Zagrebu. Zar nije logično da čovjek koji tako blisko radi s premijerom bude primjer drugima i to napravo? Dobro, ali to nije, kako vam rekao, ta tema, molim? To prvo nikakve veze nema s time da on ima pravo za stan. Da li ću ja? Ja sam se ni pitao za pravo. Ja to ne znam, ili, prostite, šta vi mene sad pitate, jel neko se promijenio boravište, prebivalište, uopće se s time ne znam. Niti me to zanima, niti ova tema relevantna, niti ova tema bitna. Ta tema je jedino, isključivo u eteru, da se napravi neki problemčić. Da ne govorim, da neću koristiti druge glave. Noruška, šefica parlamenta je, zato što je na krivo mjesto prijavila se, podnijela ostavku. Dobro, ovo je toliko smiješna priča. Ne da neću ostavku podnijeti, nego ću raditi svoj posao i da točka. Dobro, ali znači, on je do 2017. imao uredno regulirano prebivalište u Zagrebu u trenutku kada postaje državni dužnosnik i kada ima pravo na stan od države, seli svoje prebivalište na Salu. Kako vama to izgleda? Meni izgleda sve okej. Okay. Čovjek nema fizički u vlasništvu svoju nekretninu ni u Hrvatskoj, ni u Francuskoj. Došao je sa mjesta veleposlanika, postao je dužnosnik, što je on tada točno radio, koje korake iz mog kuta gledanja i naše dinamike posla je nebitno. Imate priopćenje ministarstva, sve je zakonito. Dakle, ovo je još jedan primjer harange. I sad ćemo podući crtu. Dosta, točka, game over.